Na ispitu za časnika stroja, odgovornog za stražu na brodovima sa strojem porivne snage od 750 kW ili jačem, morate pristupiti pismenom i usmenom ispitu iz stabiliteta broda. Teoriju koju morate naučiti za usmeni dio možete naći na linku u opisu, a primjere zadataka koje bi trebali znati riješiti na pismenom ćemo proučiti u ovim video uputama. Za rješavanje zadataka poželjno da imate Digitron, međutim može i onaj na mobitelu poslužiti, ali vodite računa da vam možda neće biti dozvoljeno na ispitu da koristite mobitel. Proračun stabiliteta broda svodi se na izračun odnosa referentnih točaka na brodu. Ako krenemo od ozdola prema gore, prva točka koja nas interesira je točka K. K označava kobilicu, kil, koja je uvijek na istom mjestu. Nalazi se na konstrukcijskoj liniji u centru broda, koji se još naziva i uzdužnica broda. Točka B je točka istisnine, B bojanci. To je točka za koju smatramo da je u njoj koncentrirana sila uzgona vode. Točka G je točka koja označava centar gravitacije, a njegov položaj ovisi o rasporedu težina. To je sistemno težište za koje smatramo da su u njemu koncentrirane sve težine na brodu. Točka M je metacentar. Zamišljamo da je to točka oko koje se brod prividno rotira kad je u nagnutom stanju. Od sila brod ima silu deplasmana koja je jednaka ukupnoj težini broda. Smatramo da deplasman djeluje prema dolje iz točke G. Uzgon je sila koja djeluje nasuprotno od deplasmana i zamišljamo da je fokusirana u točki B. Sila uzgona i sila deplasmana moraju biti jednake i djelovati u suprotnim smjerovima da bi brod bio stabilan. Ukoliko su točke iz kojih ove dvije sile djeluju na istoj liniji, okomito i horizontalno, brod je apsolutno stabilan. Čim se jedna od ove dvije točke pomakne, brod se počinje naginjati, lijevo ili desno, ili po pramcu ili po krmi. Što se tiče samog metacentra, kad se brod valja, on, ako zakružimo to valjanje, opisiva neku kružnicu. Ta zamišljena kružnica ima svoj centar i taj centar je naš metacentar. Ako je metacentar iznad točke G, brod je pozitivno stabilan. A ukoliko, kao što vidite, točka M padne ispod centra gravitacije, brod se okrenuo naopako i zadržava stabilnost u obrnutom položaju, odnosno brod je negativno stabilan. Što se tiče ove pozitivne i negativne stabilnosti, to je prouzrokovano samom definicijom stabiliteta koja kaže da je stabilnost broda svojstvo broda da se odupire silama koje ga nastoje nagnuti i da se vrati u originalan položaj kad sile koje su ga nagnule prestanu djelovati. Naglasak je na ovome originalan. Idemo pogledati da li je ovaj brod stabilan prema ovoj definiciji. Neka ga sila nagnula i prestala djelovati, brod se vraća natrag u originalan položaj. Ovaj brod je stabilan. Idemo vidjeti da li je ovaj brod stabilan. Na njega djeluje neka sila, sila prestane djelovati, brod se vraća natrag u originalan položaj i samim time i ovaj brod je stabilan. Međutim, u ovom slučaju, ovaj brod se vraća nazad u uspravan originalan položaj, tako da ovu stabilnost nazivamo pozitivnom stabilnošću broda. Dok od ovog broda, iako se vraća natrag u originalan položaj, ali taj originalan položaj je okrenut za 180, tako da ovdje govorimo o negativnoj stabilnosti broda. Ovaj brod je negativno stabilan. Da bi mogli znati da li će brod biti pozitivno ili negativno stabilan, moramo poznavati njegovu MG metacentarsku visinu. Da bi mogli dobiti MG vrijednost, moramo poznavati koliko je metacentar udaljen od kobilice i koliko je težište cijelog broda udaljen od kobilice, odnosno KM i KG vrijednost. KM vrijednost nam daje brodogradilište, izraženo u metrima, u tablicama ili krivuljama, u koje ulazimo sa srednjim gazom ili deplasmanom. K
EKG vrijednost mora nam izračunati časnik palube kroz proračun koji zovemo račun centracije. Odnosno, časnik palube mora izračunati kako će određena težina djelovati na težište cijelog broda. Samim time možemo odmah utvrditi da 100 tona ukrcano na pramac i tih istih 100 tona ukrcano na krmu neće jednako djelovati na težište cijelog broda. Da bi časnik palube mogao izračunati finalno težište cijelog broda, mora poznavati sva težišta svih tankova i prostora u koji se može ukrcati neka težina. Zato koristi hidrostatske tablice. U ove tablice ulazimo sa gazom, zadanom u fitima ili u metrima, ili sa deplasmanom. Za naše rješavanje zadatka iz ove tablice moramo čitati KM vrijednost. Uđemo u ovu tablicu sa deplasmanom ili srednjim gazom i u produžetku nađemo KM, visinu metacentra iznad kobilice, odnosno osnovice. Druge tablice su također tablice koje nam kažu gdje nam se nalazi težište gravitacije određenog tanka, određenog prostora od kobilice i od krmene osnovice, KG i XG. Tako, na primjer, Twin Deck broj 1 ima udaljenost centra gravitacije od kobilice na 10,96 metara. Što se tiče prostora u koji se mogu krcati tekućine, osim KG i XG imamo i koeficijent slobodnih površina, free surface E values. Ove koeficijente uzimamo u obzir samo ukoliko određeni tank nije u potpunosti pun ili potpunosti prazan. Drugim riječima, ako u tanku ima 10% tekućine ili 80% tekućine, moramo računati da imamo utjecaj slobodnih površina za taj pojedinačni tank. U konačnici to izgleda ovako. Ovo je primjer jednog djelomično riješenog računa centracije. Imamo ove mase navedene koje se nalaze u ovim prostorima. Na temelju podataka iz hidrostatskih tablica izvukli smo KG i XG, te za sve one prostore koji nisu u potpunosti napunjeni izvukli smo njihov koeficijent slobodnih površina. Vi ćete na ispitu strojari dobiti primjer jednog ovako riješenog računa centracije. Primjer evo ovdje, diesel oil daily tank in engine room port ima masu 9,8 tona, samim time nije u potpunosti ispunjen, te u njemu imamo utjecaj koeficijenta slobodnih površina. Tri broja koja nas interesiraju iz ove ovdje tablice, koju ponavljam dobit ćete na ispitu kao primjer, su deplasman, to je ukupna masa koju brod ima, ovo ovdje, suma vertikalnih momenata, to je ovaj ovdje broj, i suma koeficijenata slobodnih površina, to je ovaj ovdje broj. Tako da iz ove tablice nama trebaju ovaj broj i ovaj ovdje zadnji broj. Suma longitudinalnih momenata nam ne treba. Formule koje koristimo su ove. Suma vertikalnih momenata kad se podijeli sa deplasmanom, displacement, daje nam KG. Međutim, kako imamo slobodne površine, suma koeficijenata slobodnih površina podijeljena sa deplasmanom daće nam utjecaj slobodnih površina. Slobodne površine smanjuju stabilnost broda, tako da ova dva broja moramo zbrojiti. KG korigiran za utjecaj slobodnih površina je KG plus FSC, free surface coefficient, odnosno utjecaj koeficijent slobodnih površina. U konačnici imamo još MG izračunati, KM minus taj KG novi korigirani. Da bi dobili KM, moramo ući u tablicu sa našim ili gazom srednjim ili deplasmanom. Mi u ovom zadatku nemamo zadan gaz, ali imamo zadan deplasman iz one tablice, 16.961. Ovdje imamo najbliži 16.960, razlikuje se za jednu tonu što možemo zanemariti. Tražimo u produžetku KM stupaca, KM, evo ga ovdje, 8,33 metra. KM broda sa ovim deplasmanom je 8,33 metra. Sad imamo sve za rješavanje ovih ovdje formula. Imamo ovdje sumu vertikalnih momenata, imamo deplasman, imamo sumu utjecaja slobodnih površina i iz ove tablice imamo KM. Idemo riješiti zadatak.
Suma vertikalnih momenata dijeljeno deplasman je 7,47 metara. Suma koeficijenata slobodnih površina podijeljena sa sumom deplasmana je 0,306 metara. KG korigiran za utjecaj slobodnih površina je 7,78 metara. Zbrajamo ova dva broja. I u konačnici MG vrijednost je 8,33 metra minus 7,78 metara i MG je plus 0,54 metra, malo iznad pola metra. Sad, kad ovo znamo, kapetan može procijeniti da li mu je tih pola metra pozitivne stabilnosti, pozitivne metacentarske vrijednosti dovoljno, s obzirom na prostor, vrijeme i uvjete plovidbe, da može isploviti sa teretom ukrcanim na ovaj način. Ukoliko nije, onda mora se drugačije raspored ovog tereta izorganizirati. Ali što se tiče nas, mi smo sa ovim na ispitu za časnika stroja riješili ovaj zadatak. Dobili smo da MG pozitivan, ovaj brod je pozitivno stabilan. Drugi zadatak nam može biti da nam se traži od nas da izračunamo da li je brod opterećen sa progibom ili pregibom, odnosno hogging ili sagging. Svaka nejednolika raspodjela težine i uzgona po dužini broda, a i valovi, stvaraju oprečna opterećenja na trup broda. Tako da imamo hogging i sagging, odnosno opterećenje na valnom brijegu, pregib, hogging, kad je paluba izvrnuta vlačnim, a dlo tlačnim silama, vlak i tlak, i opterećenje na valnom dolu, progib, sagging, kad su naprezanja obrnute. Da bi mogli izračunati da li je brod opterećen na pregib ili progib, odnosno hogging ili sagging, moramo poznavati gazove. Gaz na pramcu, gaz na krmi, gaz u sredini. Ako su gazovi na krmi i pramcu veći od gaza na sredini broda, brod je opterećen pod hoggingom. A ako su gazovi na krmi i gaz na pramcu manji od gaza na sredini broda, brod je opterećen saggingom. Na mjeračima za očitanje gaza očitavamo gazove, s tim da gaz na pramcu i na sredini broda može biti lijevi i desni. Samim time moramo tada pronaći srednju vrijednost između tih gazova. Gaz na krmi je najčešće jedinstven, ne očitava se s lijeve i desne strane, ali ne mora značiti da neće biti. I da vidite jedan primjer zadatka. Na brodu su očitani gazovi, pramčani gaz lijevo 9,99, pramčani gaz desno 10,12. Nisu isti, samim time moramo i naći njihovu srednju vrijednost, 9,99 plus 10,12 dijeljeno 2. Je 10,055 je gaz na pramcu. Krmeni gaz je 9,96, a gaz u sredini broda lijevo i desno je isti, tako da nam je gaz u sredini 10,28. Trebamo odrediti da li je nakrcani teret prouzrokovao hogging ili sagging. Gaz na krmi je 9,96, gaz na pramcu je 10,055, gaz na sredini broda je 10,28. Ukoliko je gaz na sredini broda veći od gazova na pramcu i gaza na krmi, onda je to sagging. Idemo. Drugi zadatak. Pramčani gaz lijevo i desno je 10,28 metara. Krmeni gaz je 9,96, a gaz u sredini broda lijevo je 9,97, a desno 10,10. Opet trebamo odrediti da li je nakrcani teret prouzrokovao hogging ili sagging. Međutim, ovdje uočavamo još nešto. Pramac i lijevo i desno je jednako uronio, dok je sredina broda uronila više desno nego lijevo. To je fizički moguće, to znači da je brod usukan. I ako pogledamo to matematički, vidimo da je gaz na krmi 9,96, gaz na sredini broda 10,035, a gaz na pramcu 10,28. Ako gledamo samo ova tri broja, vidimo da je brod improvan, odnosno pramac je uronjen više od krme, tako da, gledajući samo ova tri broja, nema ni hogginga, ni sagginga. Međutim, kako se od nas traži da izračunamo da li je hogging ili sagging, ovdje ćemo imati blagi u svakom slučaju nešto. Tako da primjenjujemo aritmetičku sredinu između gaza na pramcu i gaza na krmi. Kad izbrojimo i podijelimo sa 2, dobivamo 10,12. 10,12 kao usporedimo sa gazom na sredini 10,035, gazovi na pramcu i na krmi su veći od gaza na sredini broda, tako da ovdje imamo blagi hogging, ali imamo opet hogging.
i samim time smo riješili drugi mogući zadatak koji nas može dočekati. Ono što nam je preostalo još napisati hrvatske izraze za engleske izraze na presjeku dijagrama broda, odnosno pojedine sekcije broda. Ove slike su vam izvučene iz knjige Ship Construction, poglavlje 5, koje također možete naći na linku u opisu gdje možete pročitati opis svih ovih dijelova na engleskom. Više manje na ovim slikama se ponavljaju, svaka grupa dobiva svoju sliku. Tako da ako naučite jednu u cijelosti, onda imate 60% znanja za neku drugu sliku koja vas može dopasti. Evo ovdje, vidite, to su sve moguće. Kažem još jedan put, u poglavlju 5 možete vidjeti detaljno. Sad, ovi hrvatski izrazi koji ću vam ja ovdje reći nisu unutar moje domene, tako da ih koristite sa dužnom pažnjom i ipak ih provjerite sa nekim verificiranim strojarem, ja nisam strojar ipak, a pogotovo ne znam na hrvatskom izraze, niti one na palubi, a kamoli doli ispod palube u strojarnici. Ovo je ono što određene osobe tvrde da Hooper side i transverse web i tank top znače. Ostavljam vas sa ovim izrazima da ih proučite, prepišete ako želite ili googlate pa vidite što će vam internet reći. U svakom slučaju sretno na ispitu i nadam se da ćete sad biti sposobni riješiti ovo, ovaj pismeni ispit iz stabiliteta broda za časnika stroja.